6. april 2013. godine, ekipa emisije TV sa Ribolov nalazi se na lokalitetu Dežnice. Došli smo da posjedimo Hercegovačko-neretvanski kanton. 1. aprila otvorena je ribolovačka sezona na rijeci Neretve. Idemo da se nađemo sa našim drugom, Ivom, predsjednikom Sportskog ribolovnog društva. Vidjet ćemo šta nam imaju za reći. Vode su užasne, katastrofalan je vodostaj. Riba, da li će raditi, vidjet ćemo. Aprila 2013. godine ekipa emisije TV sa Ribolov posjetila je Sportsko udruženje ribolovaca Neretva iz Mostara. Ogroman vodostaj rijeke Neretve, kao i svih njenih pritoka, nije nam dozvolio da sve planirano provedemo u djelo. Ipak, iz Mostara donosimo lijepu priču o radu udruženja kako u ribolovu, tako i o zaštiti okoliša i svih ljepota koje je priroda podarila ovom prelijepom kraju. Sa nama u društvu predsjednik Sportskog ribolovačkog društva iz Mostara, Ivo Božić. Ivo, bistro. Bistro, i želim vam dobrodošlicu na naše, na naše područje, na našu ribolovnu zonu. Hvala vam na iskrenim željama. Mada nije neka bog zna situacija danas, Ivo, ali eto, došli smo da ispoštujemo taj čin otvaranja ribolovačke sezone na Neretvi. Vama hvala što ste došli i što prezentujete naše društvo na ovakav način. Bože moje, ovo su prirodni uvjeti, ovakvi kakvi jesu, bilo je dosta padavina, nivo rijeka na našim prostorima jako visok i kao što vidite, samo na nekoliko lokaliteta naši ribolovci mogu sići i loviti ribu i uživati u ovim Bogom datim prirodnim ljepotama na našim ribolovnim područjima. Kada smo već kod ribolovnih područja, koje je to područje kojim gospodari vaše društvo? Pa, ribolovno područje koje mi gospodarimo je ribolovna zona, odnosno ribolovno područje HNŽ-a, a ribolovna zona Mostara, koja se proteže od mosta Begića i Begovića, nešto uzvodno toga mosta od Jablance, nizvodo rijekom Neretvom, obuhvata tri jezera, jezero Grabovicu, jezero Selakovac, jezero Mostar, rijeka Neretva nizvodno dole sa granicom općine Čapljina.
Uzvodno imamo rijeku Grabku, rijeka Drežanka, rijeka Radobolja, rijeka Jasenca i nada sve Buna i Bunca, dvije naše ljepotice ovdje na našim prostorima. Kao što vidite, to je nešto što rijetko ima u širim prostorima, ne samo naše države, nego inače u Europi. Da, da, naravno, apsolutno se slažem. Recite mi koliko trenutno broji članova vaše udruženje? Pa mi raspolažemo ili gospodarimo sa, kao što vidite, jako vrijednim resursima, možda najvrijednijim resursima u ovome kantonu. Ovo naše društvo je najveće društvo u čitavoj državi, jel tako, broji negdje oko 1700 članova. 1700 članova koji plaćaju ribolovne dozvole. Da, da, mi govorimo o ljudima koji plaćaju ribolovne dozvole. Prije dvije godine bilo je 1995 članova, kad govorimo baš ono točno, međutim ima uvijek nešto i članova više nego što vade dozvolu, ali zato imamo našu ribočuvarsku službu. S tim da mi namjeravamo ili imamo u našim razvojnim planovima negdje, planiramo da to bude negdje preko 2000 članova u neko skorije vrijeme. Impozantno, mora se priznati. Recite mi, malo ću se fokusirati više na Europsko prvenstvo u fly fishingu koje će biti 2015. godine u Bosni i Hercegovini. Mostar kao grad, naravno i vaše udruženje, je jedan od kandidata pored Jajca i Bihaća. Možete li se malo osvrnuti za taj događaj? Svakako. Kao što je poznato, Bosna i Hercegovina je dobila ovo svjetsko prvenstvo i u okviru Bosne i Hercegovine tri su grada najozbiljniji kandidati za dobivanje ovog svjetskog prvenstva. To je Bihać, Mostar i Jajce. Kao što znate, mi smo aplicirali na ovo svjetsko prvenstvo sa željom da ga i dobijemo. Tako se ponašamo i sve činimo i da ga dobijemo. Kandidirali smo naše rijeke, naša jezera, ono što je traženo aplikacijom. Pred nama je ovo sve ostalo, vidjet ćemo, naša je želja da ga dobijemo. Kakve su vam šanse? Mi mislimo da imamo jako dobre šanse, da imamo vrlo izgledne šanse, jer imamo najbolje resurse, a da ne pričamo još o prihvatnim uvjetima koje može pružiti grad Mostar. Mislim da ni jedno područje, mada ne podcijenimo ni jedno, ovo su sva su ona jako lijepa područja, i Bihać, i Jajce, to sve da se razumijemo, to je sve na prostoru naše države ili naše federacije, sve jedno. Ali govoreći, kad pogledamo sve ovo što traži se aplikacijom, mislimo da mi imamo najviše šansi i da bi na ovom prostoru ovo svjetsko prvenstvo najbolje uspjelo. Šta mislite, šta će biti presudno za dobijanje domaćinstva? Po mom mišljenju, presudno će biti uvjeti koji, mi barem se nadamo da će biti samo uvjeti koji su aplicirani aplikacijom, jel tako, na natječaj. I mi toplo se nadamo da će upravo, znači isključivo, uvjeti i sve ono ostalo što se tiče samo svjetskog prvenstva, bez ikakvih drugih okolnih stvari, mi se nadamo da će to biti odlučujuće. I nadamo se da će se ljudi koji budu odlučivali o ovome rukovoditi tim faktorima i onim stvarima koje Mostar može da pruži, znači i kao grad i kao grad domaćin, i da se nešto pored ovih ostalih prirodnih ljepota i onog takmičarskog dijela, i da se nešto vidi i sve ovo što mi posjedimo na ovim našim užim i širim prostorima grada Mostara. I mi se nadamo da će biti samo uslovi koji su propisani po propozicijama za svjetsko prvenstvo. Nadamo se da će se politika konačno maknuti iz sporta i pogotovo iz sportskog ribolova. Kakva su vaša promišljanja o uplitanju politike u odlučivanje o domaćinstvu 2015. godine? Ja osobno smatram da politici ne da nije mjesto, nego nema ni potrebe da se politika miješa u ovaj dio. Mislim da se i ne miješa, da tako kažem, ali se nadam da se i neće uplitati ovaj dio odlučivanja. Jer ona je riječ o svjetskom prvenstvu, riječ o sportskom događaju, riječ je o onome da ponudi najbolje uvjete. U ostalom, ovdje treba osvjetlati obraz i čitavoj federaciji, a i Bosni i Hercegovini. Nije riječ o tome da se dobije na nekoj političkoj osnovi negdje prvenstvo i da to prvenstvo ne doživi ono što bi trebalo doživjeti. U ostalom, vi znate da je ovo jako kompleksno udruženje kojime ja presjedavam.
da je to udruženje jedno jedinstveno na prostorima čitavog grada Mostara, da je to sva udruženja koja su nekada gestirala tu, da su sada uokvirena, udružena i da je ovo jedno udruženje koje nema nikakvih problema, funkcioniše sasvim normalno, sasvim sve u redu. U ostalom, evo, nailazite na naše ribolovce, na naše članove upravnog odbora, na naše ribočuvare, pa možete i sami prosuditi kako mi djelujemo. Rekli ste jedno jedinstveno, u stvari jedino jedinstveno udruženje u gradu Mostaru. Ja ću se još nadovezati da je to jedino udruženje u cijeloj Bosni i Hercegovini na teritoriji nekog grada koje je sve ribolovce okupilo pod svoj krov. Pa s tim više nam je draže, obzirom da je Mostar grad koji se jako često pominje u medijima po nekakvim negativnim konotacijama i tako dalje, mi sasvim drugačiju sliku šaljemo u svijet. Znači, naše poruke su sasvim drugačije. U stvari, mi puno i ne pričamo o tome, mi tako djelujemo. Tako se ponašamo na terenu, tako se ponašamo u udruženju. Naše udruženje je upravo na jedan takav način sačinjeno upravljanje s tim da zaista nemamo nikakvih problema oko toga. Ono jeste jedno, jedinstveno, ali nadam se, u obzirom u Mostaru to daje i značaj više, upravo radi onih stvari koje smo malo prije pomenuli, jer Mostar se vrlo često pominje u nekakvim negativnim konotacijama, a pogotovo da neko ne može s nekim, da ovako onako, mislim da vrijeme da iz Mostara idu slike u svijet malo pozitivnijeg ozračja. Meni će biti izuzetno drago ako emisija TV Sa Ribolov bude prva ta koja će iz Mostara poslati drugačije slike drugačijeg ozračja. Htio sam da kažem da Sarajevo, Tuzla, Zenica, Banja Luka, pa i mnogi manji gradovi, puno manji gradovi od naših centara imaju po par udruženja koji nisu zajedno. Vama svaka čast. Da se još malo vratimo na svjetsko prvenstvo. Koje su to vode koje ste vi kandidirali za održavanje svjetskog prvenstva? Da. Mi smo kandidirali naravno rijeku Neretvu, ovu ljepoticu, jednu jedinstvenu kandidirali smo rijeku Bunu, rijeku Bunicu, rijeku Trebižat i rijeku Bregavu, jezero Mostar, a kao što znate, mi imamo sve to na dohvat ruke ovdje, ali mi smo htjeli malo uključiti, odnosno proširiti i ove naše okolne općine, da se malo to, jer je to sve ublizu. Tako da možemo ponuditi prirodni spektakl. To je prelijepo, da ima na jednom ovako malom prostoru 5-6 rijeka, 3-4 jezera, evo, vidite s čim sve raspolaže ovo udruženje. I ovaj kanton u ostalom. Da, da. Otvorena je ribolovačka sezona 1. aprila, danas je 6. Mi smo planirali i dogovarali smo se da ova naša emisija ima potpuno drugi izgled, međutim vremenske prilike, pa tako da kažem i Božja volja nas je spriječila u tome. Šta ste nam bili planirali i šta ćemo to moći vidjeti za jedno mjesec, mjesec i pol dana dok se voda smiri? Pa vremenski uvjeti su samo malo prolongirali ili poremetili one naše planove, a i vaše planove oko snimanja ove emisije i prezentiranja ovog naših aktivnosti i ovog udruženja u cijelosti. Tako, mi smo planirali na nekoliko lokaliteta radne akcije, čišćenja staza, obala, pristupnih dijelova, rijeka i svega ostaloga. Planirali smo i razne akcije sa raznoraznim ili sa našim kolegama iz drugih udruga, sa udrugom Eko iz Mostara, sa našim roniocima iz ovdje. Imamo lokalitete, dole gradimo jednu ribarsku kuću na lokalitetu Vrtkola, tu trebala akcija, međutim vidite koliki su vodostaji, da su neki lokaliteti naši poplivali i tako dalje, ali kao što vidite, ribolovce ne može ništa spriječiti da izađu na vodu i u ovako teškim uvjetima oni love, izlaze, druže se i rade ono što najbolje znaju i umiju. Recite mi samo još za kraj, emisija TV Sa Ribolov, kako vam je mišljenje, obzirom da smo jedina emisija u državi Bosne i Hercegovine koja se bavi stvarima koje su vezane za ribolov, kako problematikom, tako i nekim drugim stvarima? Pa ja osobno u toj emisiji imam
pozitivno mišljenje i vrlo cijenim tu emisiju. To je emisija koja propagira, znači, sport, sportski ribolov, okoliš, zaštitu okoliša, zaštitu voda, znači prirodu, sve ono što bi svakog čovjeka ovdje bio, on, onaj običan čovjek, neko ko se bavi politikom, privredom ili koji je uključen u niz drugo, to je jedna, onaj, jedna svijest ljudi koja bi trebala da se razvija upravo to, jer to je naša budućnost, u stvari od toga i ovisimo najviše. Nama nije prvenstveno cilj loviti ribu, nama nije prvenstveno cilj vaditi ribu iz Neretve, nama je cilj zaštititi i očuvati i unaprijediti ribarski, riblji fond u rijeci Neretve. Nama je cilj zaštititi ove vode ovakve kakve jesu, odnosno unaprijediti, jer mi moramo reći da tek grad Mostar sad pravi kolektor, da će biti kolektor, da će tek onda ove vode biti onaj čista i tako dalje. Naravno, vaša emisija je jedina, to mi je žao. Ja bih volio da ima još takvih emisija, da ima još takvih televizija koje se bave ovom, kako bih rekao, promidžbom ovoga svega. Ali evo, Bože moj, jedini ste, ja sa vama imam korektnu suradnju, koliko znam, u nekoliko smo navrata i razgovarali i pričali. Evo, konačno mi je drago i da smo se osobno upoznali. Imam jedno jako dobro i pozitivno mišljenje o vašoj emisiji. Hvala vam puno za pohvale, hvala vam puno za razgovor. Mi se, ako Bog da, boljih vremenskih prilika, da budu vodostaji normalniji, da se vrati Neretva u svoje korito, u svoj tok. Vidimo otprilike za nekih mjesec do dva, gdje ćemo moći da provedemo u djelo sve ono što smo se dogovarali. Mi, članovi ekipe TV Saribolov, želimo vam sve najbolje u životu i u radu i da što više uspijete u svojim nastojanjima da zaštitite ovu ljepoticu naše Bosne, u stvari Hercegovine. Hvala vam lijepo. Hvala vam prije svega što ste došli i hvala vam u našoj zajedničkoj misiji očuvanja i promidžbe ovih naših rijeka, ljepotica koje se nalaze na ovim prostorima. Hvala što promičete ovaj sport, inače što promičete ili naše društvo putem vaše televizije. Mi vas ćemo i sljedeći put rado ugostiti na našim prostorima i nadamo se da ćemo tada realizirati, da će biti povoljniji vremenski uvjeti realizirati. Želimo vam reći da ovo društvo jako puno ulaže upravo na ovo malo prije što sam pomenuo, na znači zaštitu i unapređenje ribljeg fonda, to nam je, da vam kažem, prvenstven cilj, i na očuvanje okoliša, da nam bude zdrav, čist okoliš. Evo nas na lokalitetu Marnom, sa nama ribolovac. Dobar dan, Bistro. Dobar dan, Ivan Groznica. Ivane, svaka čast na nemogućim uvjetima, vi ste ulovili tako veliku ribu. Pa evo, čim sam došao prvi šut, bio je, odmah sam ulovio. Recite nam tajnu. Pa, tajne se ne govore, ali evo, nije problem, na 12-ki sam izvukao pododna. Zela, meda. Meda. Recite mi, evo vidimo Neretvu iza nas ovdje, maltene da se izlila. Zar se može na ovakvu vodu loviti ribu? Pa može, ali uz kraj, u sami kraj gdje voda nije brza, može se loviti. Koliko ste već godina ribolovac? Pa nisam puno, ja sam mlad, 4 godine. Boga mi, dobar rezultat za 4 godine na ovakvoj vodi. Pa jest. Prošla godina je malo lošija bila, pretpostavka je bolja, evo ova godina počela dobro. Znači, otvor ribolovačke sezone i odmah meka. Odmah meka, evo, prvi put sam danas i dobar ulov. Nadam se još da će biti popodne. Hvala vam za razgovor, Bistro vam bilo i još koju da ulovite tako. Hvala i vama. Na istom lokalitetu srećemo još jednog ribolovca, Bistro. Bistro i vama. Hvala vam, bolje vas našli. Možete li nam se predstaviti? Stanko Kvesić. Stanko, vidimo, nije samo jedna riba, ima tu i klena i meke. Svega ima, svega. Jel sve na podvodnu? Sve na podvodnu koju ja pravim. Koju vi pravite? Da. Hoćete li nam otkriti tajnu? Neretva je Neretva, svakako na Neretvi jednom dođe, zna kako će loviti.
Sad su enormno loši uslovi. Danas jesu. Velika je voda, bit će bolji dan. Recite mi, evo, otvorenje ribolovačke sezone na Neretvi. Ekipa emisije TV Sa Ribolov prolazi cijelim dijelom zone odgovornost vašeg udruženja. Nismo vidjeli puno ribara da love, a i one što smo vidjeli nismo se mogli pohvaliti. Vidimo da ste vi majstor. Hoćete li nam ovdje demonstrirati, pokušati još jednu ribu lov dok mi sa predsjednikom? Pa, možemo probati, ali malo je teško, već jutro se rada, sad slabije radi. A od 69. ja ovo radim. Od 69. 7 godina. Sami pravite muhe? Sami sve radim. Je li ručno ili? Sve ručno. Na vodi? Na vodi, kući, kako stigneš. Glavno, ulova ima uvijek u mene. Koji vam je dugo godina, dug vam je ribolovački staž, koji vam je, koja vam je najveća riba koju ste ulovili? Zubatak 4,80 u njemu. Bio je večernjak, slikali se da, prije 3 godine. Prije 3 godine. Šta je bilo s njim? Ha, podijelio s rajom, a pojelo se. Pored predanosti zaštiti ribljeg fonda i životne okoline, članovi sportskog ribolovačkog udruženja Neretva iz Mostara ističu se i po ribočuvarskoj službi. Jedna je od najboljih u državi Bosne i Hercegovine. Evo nas u obilasku mostarskih ribolovaca. Nalazimo se na lokalitetu Blagaj Kaldrma. Sa nama u društvu je šef ribočuvarske službe Dado. Dado, dobar dan, bistro. Dobar dan. Reci mi, nalazimo se ovdje, rijeka Buna, jel? Rijeka Buna jeste, prema izvoru Kaldrma. Ovo se zove lokalitet Kaldrma u Blagaju, znači prema izvoru Bune. Aha. Dado, ti si predsjednik ribočuvarske službe. Kako radi ribočuvarska služba u vašem udruženju? Ribočuvarska služba radi u 2 smjene. Znači imaju rasporedi na lokalitetima od Begovića, Bega mosta do Blagaja, do granice sa Čapljinom i Četlikom. Znači službe napravljene su plan, ima plan rada. Imaju 2 smjene, u 2 smjene se radi. Znači. Pokriveno je znači 24 sata? Je, kompletno područje je pokriveno sa ribočuvarskom službom. Imamo komisiju za zaštitu ribljeg fonda, koja je predsjednik komisije za zaštitu ribljeg fonda, gospodin Semir Balta, Ahmet Gosto i gospodin Nikola Puc, koji nam pomažu u radu. Dado, reci mi koliko imate ribočuvara? Ribočuvara 6. I kakav je njihov status? Status je njihov, status trenutno u društvu je... Jesu li uposleni stalno? Uposleni u stalnom radnom odnosu. 5 je uposleni ribočuvara, 1 je ugovor o djelu. I 7 tajnik. Znači ribočuvar su plaćeni, rade profesionalno svoj posao. Rade svoj profesionalni posao. Reci mi Dado, kakvi su problemi s kojima se susreće ribočuvarska služba u vašem udruženju? Problemi su najviše jako ribići, zavisi u otvaranju ili... Kakvi su problemi inače ribočuvarske službe, da li su to krivolovci, da li su to mrežari, da li ima ljudi koji love strujom? Ima, i najveći problemi imamo u zabranama kad je lovostaj, znači kad je zabrana. Ima dosta ribića koji idu na vodu, ali ribočuvarska služba izađe na teren i podnese prekršajnu prijavu i napiše protiv ribočuvara, protiv krivolovaca, koji im znači oduzmu pribor, naprave zapisnik
i predaju u društvo, tajniku društva Ivi Lovriću, koji nosi taj zapisnik u ministarstvo. Ministarstvo podnosi prekršajnu prijavu na sud protiv okrivljenog. Kakva su vam iskustva što se tiče policije i pravosuđa? Policija je s nama u dobrim odnosima, znači imamo dobre veze. Znači, kad nam god treba asistencija policije, što se tiče grada Mostara, znači ispostava njihovih Buna, Sjever, Bijelo polje, na svaki poziv policija nam daje asistenciju. A pravosuđe? I pravosuđe, znači kad smo god poslali prijavu, svaka prijava je otišla i svaka je bila u redu. U razgovoru sa ljudima koji rukovode udruženjem, osvrnuli smo se i na sva elitna svjetska takmičenja koja će u Hercegovini biti održana u skorom vremenskom periodu. Sa nama u društvu Nikola Puce, kako su nam rekli, jedan od najzaslužnijih ljudi što je Mostarsko udruženje, onako kako sada jeste. Nikola, dobar dan, Bistro. Dobar dan i dobro nam došli i Bistro. Hvala, bolje vas našli. Vi ste jedan od utemeljitelja udruženja ovako kako je sad. Da, može se tako reći, međutim, nikad čovjek ne može sam nešto raditi ako nema tim ljudi sa sobom koji imaju istu želju, istu namjeru. Ja moram sa zadovoljstvom reći da smo, evo, godinama, mogu reći, pokušavali i na sreću svih članova naših uspjeli da u gradu Mostaru formiramo jedno jedinstveno udruženje. I sad se tek vidi koliko je to veličina i udruženja, a posebno koliko je to zadovoljstvo naših članova. Rekli su nam da ste vi, da kažem tako, najzaduženiji za predstojeće svjetsko prvenstvo na Karaotoku? Ne, ja sam sad u novom upravnom odboru. Ovaj sad već stari upravni odbor, oni su već u kontinuitetu rade, ali nema sumnje da će i ovaj novi upravni odbor nastaviti. Ali isto tako nema sumnje da će to svjetsko prvenstvo za invalide i veterane u Čapljini proteći u najboljem redu, jer Čapljina je domaćin i mislim, ne treba uopće objašnjavati koliko su to ljudi dole gostoljubivi i da će to svi koji budu dole ponijeti vrlo lijepe uspomene iz grada Čapljine. U razgovoru sa našim prijateljem, pretpostavljam i vašim Josipom Pjevcom, saznali smo da su ljudi koji su već bili jednom na svjetskom prvenstvu dole u Karaotoku, da su bili prezadovoljni. Nadamo se da će biti i ovi sada. Možete li nam samo reći neke pojedinosti vezano za ovo naredno svjetsko prvenstvo koje predstoji u ovoj godini? Koji je to termin, koliko se očekuje takmičara? Pa vidite, to je 8. mjesec, međutim, gospodin Pjevac je u tome, što kažu, profesor. On, za njega nema tajne što se tiče tog natjecanja i bilo bi dobro da je sa njim porazgovarao. Međutim, oni su održati na Karaotoku, a radi se o svjetskom prvenstvu invalida i veterana. To je jedna posebna kategorija ljudi gdje moramo biti jako pažljivi i u organizaciji i u svem ostalom. Mi smo, pošto je već bilo svjetsko prvenstvo u Čapljini, dakle, infrastruktura je tu. Da. Vrlo malo se treba oko toga raditi. Nedavno smo dogovorili, u Čapljini bili smo na sastanku, da će hotel u Mogorilo biti kompletan smještaj za te ljude. Dakle, sve smo uradili, ali ne možemo, ja kažem, mi ne možemo sami dok i država ne sudjeluje u svemu ovo, jer ovo je državni projekat. Istina, on je pripao federaciji, ali evo kaj, mi smo završili otprilike sve, naravno, uvijek se ima još odraditi. Još se mora zatvoriti ta financijska konstrukcija. Određen je da gospodin Sredojinović bude predsjednik organizacijskog odbora u svjetskom prvenstvu i mislim da će on to na jedan kvalitetan način odraditi. Recite mi samo otprilike koliko će biti takmičara, da li se zna? Pa još uvijek prijave stižu, ali u svakom slučaju bit će i dosta. Međutim, ovdje je novost što svaki taj natjecatelj, invalid, ima svog pratioca. Znači, dvojica. I plus još ljudi koji putuju. Dakle, bit će jedno masovno natjecanje. Ali mene posebno kaneti veseli što smo uspjeli prošlo svjetsko prvenstvo organizirati na roku, na jednoj visokoj razini i da smo dobili najveće ocjene od Svjetske federacije. I uopće ne sumnjam da će i ovoga puta isto tako biti.
Iz Hercegovine za sada toliko. Naredno druženje zakazujemo na jezeru Buško Blato. Bistro.